Dogradonačelnik Brčkog distrikta govori o novom zakonu o državnim službenicima. Na planini Vranici u području Busovačkih staja održana je sveta misa za poginule Hrvate na tom području. O stanju obiteljske medicine govori nam Anđa Nikolić. Pregled tjedne sigurnosti u Brčkom distriktu donosi nam glasnogovornik policije Brčkog distrikta gospodin Halid Emkić. U Federaciji Bosne i Hercegovine danas počinje izdavanje trajnih dokumenata, rodnog lista i izvod iz matice rođenih. Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Posavskih vijesti. Dogradonačelnik Brčkog distrikta govori o novom zakonu o državnim službenicima. Dakle, vlada Brčkog distrikta se opredijelila donijeti sasvim novi zakon koji se tiče državne službe u smislu stvaranja efikasnije administracije. Ukoliko hoćemo veću odgovornost šefova odjeljenja i instrumente u njihovim rukama da mogu upravljati resorom i ljudskim resursima u okviru vlastitog odjeljenja, ima i jedna od ideja da se uvede i pomoćnik šefa odjeljenja kako bi evo na taj način, dakle, bio direktna pomoć i veza šefu odjeljenja u odnosu na šefove pododjeljenja koji su iz mandata u mandat uvijek i trajno ostaju tu, tako da ministar ne može provoditi sve one svoje planove, ciljeve, ideje koje je stavio pred sebe ili koje je pred njega stavila vlada, obzirom da ima izvjesnih opstrukcija od mnogih šefova pododjeljenja koji su se prilično dobro ukorijenili na svoje radne pozicije, jer su to stalne radne pozicije, a vlada ne može čekati takve u smislu, dakle, nekog njihovog aktiviranja i djelovanja. Mi imamo obaveze prema narodu i prepoznali smo da nas administracija koči i zato evo donosimo ovaj zakon, a još nismo našli varijantu kako ćemo tretirati sadašnje pozicije šefova pododjeljenja. Na planini Vranici u području Busovačkih staja održana je sveta misa za poginule Hrvate na tom području. Busovačke staje na istoimenoj Busovačkoj planini na nadmorskoj visini oko 1500 metara, mjesto je gdje su tijekom ratnih zbivanja stradali mnogi civili, mnogi vojnici. Naime, ovo je bila jedina zona kojom se moglo iz opkoljene Lašvanske doline otići dalje ka svijetu. Među stradalima bilo je čak i 15 Hrvata s područja Brčkog distrikta, 7 s područja Tuzlanske županije. Svi su se našli u istoj nevolji, a na današnji dan došli su da obilježe i da se sjete tih ružnih trenutaka. Uzalo bi bila bi žrtva ovih naših pripadnika vojske i civila da su pali, da mi ne dođemo tu. Mi ne možemo je oživiti, ali možemo doći da budemo zajedno s njima u mislima, dolazi u ovakvo mjesto na ovu svijetu misu. Pravde nema. Za nas Hrvati ovdje u Bosni i Hercegovini izgleda kao da nismo ni stradali. Ne samo ovdje na Busovačkoj planini gdje stradali, već u mnogim mjestima u okolici Busovače su mnogi Hrvati stradali, ali nažalost niko nije procesuiran. Iako su i dokazi bili ti, ako su bili činjenice i točno se znalo koji to uradio, no međutim nisu, ni sud Bosne i Hercegovine, ni Haški sud nije procesirio. Zato su mi ogorčeni na to sve, ali mi se dalje borimo, pa život ide dalje, vidjet ćemo šta će biti dalje. Odavde su prolazili mnogi konvoji. Evo, čuli smo da su tu zaglavili čak i 15 brčanskih Hrvata, dakle iz našega područja. Jel vi znate za to? Pa nešto znam oko toga, znam kao informaciju ovo što i vi imate, osobno nisam imao čast da se susretim sa tim ljudima, međutim znam da su bili tu na tom prostoru, da su ostali tu i da su neki učestvovali u borbenim operacijama i evo, dužno poštovanje prema tim ljudima u sve što su podnijeli, jer ljudi su vjerovatno bili na putu ka Brčkom da pomognu obrani prostora Brčkog, ali evo, svi u nas je zatekla jedna sudbina koja je trajala godinu dana, bez hrane, bez vode, bez struje, bez liječničke potpore na način na koji je to dolikuje civilizaciji i cjelokupnom patnju koju smo podnijeli na prostoru Lašvanske doline, evo, najbolje znaju ljudi koji su tu bili, koji su tu kalvariju podnijeli. O stanju obiteljske medicine govori nam Anđa Nikolić. Samo u kolovozu će ambulante u Brezovom polju, Trnjacima, Šatorovićima, Begovači, Dizdaruši i Krepšiću biti zatvorene, a pacijenti će biti upućeni u zdravstveni centar Brčko. Potvrdila nam je danas šefica odjela za zdravstvo vlade Brčko distrikta, primaris dr. Anđa Nikolić.
Što se tiče pacijenata koji pripadaju zdravstvenom centru Maoča, to su Palanka, Gornji Zovik i Boće. Znači oni će dolaziti u Maoču, zdravstveni centar Maoča i Bukvik i ulice će dolaziti u zdravstveni centar Bijela. Doktorica Nikolić je zamolila sve pacijenta, osobito medicinsko osoblje, da pokažu više razumijevanja i tolerancije u međusobnoj komunikaciji kako bi olakšali rad i popravili kvalitetu uslugu zdravstvenim ustanovama Brčkog distrikta, jer je veliki broj pritužbi građana na zdravstvene usluge. Ima veliki broj pritužbi što se tiče osoblja, znači tu ima na neljubaznost, na ponašanje uopšte, na bahatost. Ja se slažem da ima svega i vjerujte mi da ću dati sve od sebe da to promijenim. Odnedavno je na pojedinim bolničkim odjelima uveden i stručni zdravstveni nadzor baš u svrhu popravljanja kvalitete usluga, kaže doktorica Nikolić. Na internom odjeljenju dva puta mjesečno dolazi profesor iz Beograda koji napravi detaljnu vizitu sa kolegama, svaku istoriju uzme, stavi svoje primjedbe, prokomentarišu, znači pacijenta, stavi svoje primjedbe ako ih ima, a vjerujte mi da ima, i da svoja, znači da uputstva kako treba, u kom smjeru treba dalje da se ide. Doktorica Nikolić na kraju još najavljuje da će sličan stručni nadzor uskoro uvesti za ostalo medicinsko i drugo osoblje u zdravstvenim ustanovama kako bi se onemogućio svaki oblik lošega rada. U Orašu se danas sastali predstavnici Županije Posavske i Direkcije za vodno područje rijeke Save. Ovo je elaborat, jedan koji je pokazao jednu mini luku, sportsku luku, jedan, znači za određen broj plovila. Postoje tri varijante, negdje oko 88 plovila bi trebalo da se smjesti u tu luku. Vrijednost neke najjeftinije varijante je 3.700.000 konvertibilnih maraka, a vrijednost najskuplje varijante je 4.070.000 konvertibilnih maraka. E sada, bitno je da ova županija, bitno je da ova agencija, bitno je da ovo Vlada ima projekat kako bi mogla sa tim projektom konkurisati ka određenim grant sredstvima ili možda povoljnim kreditnim sredstvima koji bi mogli izgraditi ovu luku. Jer bez projektne dokumentacije nemamo ništa ako nemamo projekta. Bitno je znači da ima. I otvorili smo čak pitanja, kažem da i u ostalim općinama kao u općini Odžak isto napravi se jedna luka koja je bila evo, luka za terete, jer se tu prolazi koridor C5 koji je veoma bitan za čitavu Bosnu i Hercegovinu, a i ta luka bi sutra na tom području imala daleko veći značaj nego da prije luka u Brčkom ili luka u Bosanskom Šamcu. U Federaciji Bosne i Hercegovine danas počinje izdavanje trajnih dokumenata, rodnog lista i izvod iz matice rođenih. Od 11. juna, odnosno lipnja 2013. godine, Federalno ministarstvo unutarnjih poslova želi obavijestiti javnost da će od ponedjeljka današnjeg dana, 17.6.2013. godine, građanima Federacije Bosne i Hercegovine u svim općinama i gradu Mostaru biti dostupni izvod iz matičnih knjiga rođenih, vjenčanih i umrlih, kao i uvjerenje o državljanstvu bez roka važenja. U periodu od 10. do 14.6.2013. godine svim općinama u Federaciji Bosne i Hercegovine i gradu Mostaru će biti isporučene s njihove strane trebovane količine obrazaca, nakon čega je u nadležnosti općina i grada da izvode iz matičnih knjiga i uvjerenja o državljanstvu građanima izdaju isključivo na tim obrascima. Od 17.6. od današnjeg dana izvod iz matičnih knjiga ili uvjerenje izdata na bilo kom drugačijem obrascu neće moći biti prihvaćeni u pravnom prometu Federacije Bosne i Hercegovine. Federalno ministarstvo unutarnjih poslova nastavlja aktivnosti na uspostavljanju matičnog registra elektronske baze podataka u kojoj će se nalaziti podaci svih matičnih knjiga koje se vode u Federaciji Bosne i Hercegovine, čijim uspostavljanjem će se građanima Federacije Bosne i Hercegovine omogućiti da svoje izvode mogu podići u bilo kojem općinskom matičnom uredu bez obzira na mjesto boravka. Uspostava matičnog registra treba biti dovršena do maja 2014. godine. Pregled tjedne sigurnosti u Brčkom distriktu donosi nam glasnogovornik policije Brčkog distrikta gospodin Halid Emkić. Dakle, kada je u pitanju stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta, možemo reći da ga mi kvalifikujemo ocjenom zadovoljavajuće. Kada je u pitanju kriminalitet, možemo reći da smo mi zabilježili 6 krivičnih djela, od toga je 5 krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu, dok je jedno krivično djelo počinjeno od strane poznatog izvršioca. U bezbjednosti saobraćaja u proteklih 7 dana imali smo 6 saobraćajnih nezgoda, od čega je 5 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom, dok je jedna saobraćajna nezgoda bila sa jednim povrijeđenim licem koje je zadobilo lake tjelesne povrede.
Ono što mogu reći, dakle, da je na putevima Brčkog distrikta prisutna veća koncentracija vozila, da su neke saobraćajnice na osnovu rješenja šefa policije i već ograničene kao uspostavljene za obustavljanje saobraćaja, imajući u vidu da se tu odvija, odnosno rade deminiranja prostora i samim tim šef policije donio rješenja o pojedinačnim, odnosno vremenskim obustavama saobraćaja kako bi se zaštitili građani, odnosno vozači koji prolaze tim putem. I ovom prilikom mi molimo vozače da poštuju vertikalnu i saobraćajnu signalizaciju kao i uputstva koju daju ti radnici na terenu kako bi izbjegli sve nesporazume i kako bi izbjegli sankcionisanje od strane policije. Hvala vam za pozornost, vidimo se i sutra u isto vrijeme.